Kako opisati život jednog skladatelja koji je htio ostati anoniman, a to mu je do sada i uspjelo, jer jedini tragovi što su ostali njegova su djela. Dakle, pokušat ćemo njegovim dijelima i našom maštom na trenutak oživjeti duh jednog pomalo zagonetnog hrvatskog glazbenika 18. stoljeća. Stjepan N. zvan Spadina, plemić dalmatinski, skladatelj i violinski virtuoz sredine 18. stoljeća, rođen oko godine 1730. u Dalmaciji, školovan u Italiji, namješten kao kapelnik u poljskom gradu Poznanju. Ostatak biografije može se samo pretpostavljati, jer jedini podaci o Spadini su naslovne stranice njegovih objavljenih sonata, iz kojih se vidi da je bio kapelnik kod velikog senatora Poljske, monsignora Drleskija, biskupa Hilma i Poznanja. Ime Spadina u prijevodu znači sabljica, što mu je najvjerojatnije bio nadimak. Slovo N iza imena Stefano znači da je htio ili možda morao ostati anoniman. Bio je cijenjen kao skladatelj, a njegova djela tiskana su u Londonu, Amsterdamu i Parizu. Jedna njegova sonata za violinu i basso continuo svrstan je u slavnu antologijsku zbirku Jean-Baptiste Cartiera pod naslovom Violinistička umjetnost u zbirci sonata talijanske, francuske i njemačke škole, izdane 1798. i 1801. godine. Priznat ćete kako i nije mala stvar da vam izaberu djelo i objave zajedno s Bachovim, Tartinijevim i ostalim velikim skladateljima. A to što ga je Cartier tu svrstao među Talijane i nije čudno, u to je vrijeme Dalmacija bila pod venecijanskom vlašću. Spadina je vjerojatno napisao mnoga dijela, ali nažalost nama su poznata samo neka. 12 talijanskih menueta za gudački trio, 6 sonata za 2 violine i 6 za violinu i basso continuo. Sonate za 2 violine već su malo zahtjevnija dijela. Ima u njima tehničke težine i u prvoj i u drugoj dionici podjednako. Imaju nešto originalnoga. Iako vam proradi mašta, možete čuti i druge glazbene linije, iako ih nema.
Menueti su mu puni elegancije, a neki su vrlo nježni i smireni. Kao da su se koristili za promjene u plesu. Njih je Spadina pisao vjerojatno za potrebe dvorske svećenosti. Sonate za violinu i basso continuo, iako su nastale u doba rokokoa, još velikim dijelom zvuče barokno, zapravo kao zanimljiv spoj baroka i rokokoa. Posvećene su već prije spomenutom poljskom senatoru, a sastoje se od 3 stavaka, sporog, brzog i umjerenog tempa.
Posebnost nekih sonata, kao i ove četvrte, je u tome što Spadina upotrebljava jedan guslački efekt, prirodne i umjetne flažolete, što je za to doba bilo vrlo inovativno. Ako je te sonate pisao za sebe, bio je naš Spadina violinist uzorne vještine. Tajna našeg Spadine i dalje ostaje naša neriješena zagonetka. Možda je poput Jarnovića i drugih virtuoza putovao i koncertirao u zemljama Europe, zaustavljajući se tek ponegdje. Je li bio slavan i obožavan? Sve to dalje možemo prepustiti našoj mašti, dok se jednog dana njegovo ime potpuno ne zaboravi i njegova djela ne obavija podrumska tama. Ili dok, nadamo se, netko ne pronađe nove tragove njegova života i njegove za nas dragocjene umjetnosti.